Dobro jutro, lijepi pozdrav s početka Đakovačkog Korza. Danas bi ovdje moglo biti problema zbog toga što je obitelj Markić, koja je jučer prosvjedovala s bikovima ispred Ministarstva poljoprivrede, najavila da će doći prosvjedovati sa 600 grla stoke na Đakovačkom Korzu, nezadovoljni zbog raspodjele državnog poljoprivrednog zemljišta. Kažu kako im država nije dala ono što su oni očekivali, a spornih je 35 hektara zemljišta. Prema informacijama koje ja imam, iz Đurđanaca je danas krenuo dio obitelji Markić i poveli su poljskim putevima oko 100 grla stoke, tako da ne znamo što će se događati ovdje u Đakovu uskoro. Za neki sat i pol vremena bi trebali doći do centra Đakova. Možda ova priča o obitelji Markić i o njihovim kravama u propasti, evo, današnje otvorenje đakovačkih vezova zbog kojih smo mi danas ovdje. Među ostalim, obitelj Markić, osim Ministarstva poljoprivrede, smatra odgovornim i gradsku upravu Đakova, ispred čije zgrade se, evo, mi trenutačno nalazimo. A kad smo već u tom ozračju, evo, reći ćemo samo kako danas u Osijeku se raspravlja o tijeku ovogodišnje žetve uljarica i žitarica. Znamo da će ove godine pšenica biti manje nego inače, tek dovoljno za hrvatske potrebe, a znamo da danas jedna najveća poljoprivredna tvrtka u Osijeku i u Slavoniji slavi 25. rođendan i najavljuju kako će im doći u goste i ministri gospodarstva, poljoprivrede, pa i premijer Zoran Milanović. Mi ćemo nešto vedrijim temama vezanim za đakovačke vezove koji danas počinju pričati vrlo brzo u našem drugom javljanju prije vijesti u 8 sati. Do tada lijepi pozdrav. Pecaš li ti, Davore? Kakav si ribič? Ponekad. Više živim ovako pored ribiča nego što sam to radim. Nažalost, nemam vremena.